potpisali kandidacijsku listu za gradsko vijeće grada Metkovića i moju kandidaturu za gradonačelnika i kandidaturu Roberta Doke. Radi se o koalicijskoj listi HDZ-a, HSLS-a i HSU-a. U odnosu na prije 4 godine razlika je ta što smo sklopili koaliciju i sa HSU-om. Danas smo donijeli više od 2000 potpisa. Ovom prilikom zahvalio bih se svim građanima koji su nam ukazali povjerenje. Hvala još jedan put svima. Idemo iskreno i odgovorno da pobijedimo.